la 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 la. Tranquil mind finds a shelter where no anger, hate, shedding blood. Gunfire seeking safety under humanity. There is love, friendship, and equity. No more war and violence, and rage for peace. No more war and violence, and rage for peace. Slijedi po mišljenju mnogih velikih glazbenika, stručnjaka u muzici, jedan naš veliki, nažalost, već 4-5 godina pokojni kantautor i pjesnik Arsen Dedić, koji je sigurno među 10 najvećih svjetskih šansonjera i kantautora ikad. Tvoje nježne godine. Neće da me shvati, tvoje pune sna, kako da me slijede. Moje pjesme tuže su, za te još ne vrijede. Ti bi htjela za uvijek, što sam davno dao. Tebi život nudi sve, ja sam ljubav krao. Svoje nježne godine ti ćeš dati drugom, jer ja bih tvoje poljubce ispunio tugom. Ne budi se mala, ti ne znaš ni dobro ni zlo. Ne budi se mila, jer nije još vrijeme za to. Prije nego spoje. Ne budi se mala, ti ne znaš ni dobro ni zlo. Ne budi se mila, jer nije još vrijeme za to. Tvoje ruke malene, kako da me grle. Prije nego spoji.